To je novi izazov. Ukrašavamo kuće. A tko su naši junaci danas? Ko će izaći iz vode? Ovo je slatka sirena Alic. Sjajno! Šišmiš. Ali odakle? To je Janic vampirica. Ona će također ukrašavati kuću s nama. Ali Alice i Janic definitivno nisu prijateljice. Pogledajmo vaše lutke, djevojke. Janice ima slatkog vampira. Evo ga, a Alice ima prekrasnu sirenu. Sjajno! Za nju ćemo ukrasiti kućicu za lutke. Idemo. Imam tako cool šablon u obliku ribljih ljuski. Napravimo lijep uzorak na mojoj kući. Baš tako. Ispada tako lijepo. Volim kako izgleda. Savršeno. I imam špricu s krvlju. Jesi li uplašen? Znala sam. To je zapravo samo boja. Sada ćemo ukrasiti moju kuću krvavim tragovima. Ispalo je tako sjajno i tako zastrašujuće. Da. Alice, ne diraj to. Nemoj ni pomisliti na to. Dobro, što bih trebala smisliti? Točno, nazvat ću svoje male prijatelje. Evo ih. Janis, pazi. Jato rakova ide prema tebi. Ne boj se, ne grizu. Samo mi donose školjke s dna oceana. Wow, to je trik. Janice, stavimo školjke na kuću. I ukrasit ćemo krov velikom školjkom odozgo, baš tako. Zalijepit ćemo morske zvijezde ovdje. Kakva ljepota. Sviđa mi se. Hvala na pomoći, moji mali prijatelji. Zbogom! Volio bi da već odu. Uf. Što? Odakle je došao rak? Ovdje. Uf. Dobro sam. Ukrasimo kuću stupovima, naravno tamnim. Ovdje ćemo objesiti još paučine i pauka i zabiti daske na prozore. Naravno, ne treba nam svjetlo unutra. Ovako izgleda bolje. Sada izvadimo moje kosture iz ormara. Hajdemo ukrasiti kuću s njima, naravno. Da, baš tako. Hajde, dečki, pužite, penjte se. Reći ću vam kad da stanete. Stani. Savršeno. Gledat ću te. I naravno na krov ću staviti ove prekrasne usne vampirske zube. Moja lutka je fascinirana ovom prekrasnom, strašnom kućom. Da, moja lutka je definitivno oduševljena svojom kućom sirene. Sve je ovdje u stilu sirene. Drago mi je da je ispalo tako lijepo i čak se mojoj lutki sviđa. Sada ćemo ukrasiti prvi kat. Bit će tapeta u obliku azurne vode. I moje meduze su već ovdje. Pogledaj. Da, hajde dečki, uplivajte u sobu. Ukrasite je svojom prisutnošću, kako lijepo svjetlucaju. Da, izgledaju prekrasno. Savršeno! Stavit ćemo ovdje stolicu i postaviti jastuke. Ispalo je tako lijepo mjesto za opuštanje, gdje moja sirena može samo odmarati. Ovdje ćemo staviti stol za kozmetiku i stolicu. I kakav luksuz. Janice, ne diraj meduze. Ne, jako boli. Dobila sam strujni udar. Više neću ni prići tvojoj kući. Brinut ću se za svoju. Moram izrezati crvene papirnate šišmiše. To je jednostavno tako. Sada ćemo njima ukrasiti prvi kat. Savršeno. Zatim trebamo objesiti zavjese. Noćni ormarić, torba, upaliti svjetlo, naravno, sumorno, odlično. Trebam i ormar.
Moja lutka ima cijeli ormar s prekrasnim repovima. Stavimo ga tamo također. Sada moja lutka može uživati u prekrasnoj spavačoj sobi. Što misliš, moj vampiru? Već sam ostao bez riječi od strašne ljepote. Da, ovo je najveća pohvala. Čak sam ti odabrala savršeni ormar. Napravimo reviju. Neka djevojke pokažu svoje odjevne kombinacije. Oh, moja mala sireno, tvoji novi repovi su tako prekrasni. Izgledaš nevjerojatno lijepo u njima. Ali moj vampir je ipak bolji. Više volim njezine odjevne kombinacije od svoje tmurne duše. Izgledaš sjajno u svakoj od njih. Alice, uspjeli smo s prizemljem kuće. Savršeno idemo. Treba mi opet portal. Želim skupiti pijesak s plaže. Idealno. Položit ćemo pijesak s plaže na drugi kat i napraviti scenu od školjki. Baš tako. Sada pozovimo morske stvorove. Oni će mi pomoći s dekoracijama. Prekrasno! Hajde, dečki! Oh, da, prekrasni krakovi. Sada stvorimo bend. Oh, da, moja lutka stvarno voli pjevati. Kako cool! Wow, to je sjajno. Ali i meni je pala na pamet ideja. Stavimo podi na drugi kat, prekrasan okvir prozora. I ovdje ćemo staviti tablet. Ukrasimo ga prekrasnim okvirom. Neka kosturi plešu. Objesimo prekrasnu zavjesu i dodajmo zvučnike. Stavimo moju lutku ovdje s mikrofonom i 2 kostura glazbenika. Oh, da, divno. Idemo. O, zvuk je loš. Nema šanse. Vampir, to je loše. Ne brini, Dženica, moja Barbie će pomoći tvojoj lutki. Pogledaj kakav sjajan duet imaju. Kako lijepo. I na 3. katu napravit ćemo trodimenzionalne zidove. Stavi male kamenčiće na pod. Evo ih. Onda ćemo ovdje staviti prijestolje, točno u sredinu. Napravimo još ukrasa s školjkama i koraljima. Evo moje sirene, a evo tvog prijestolja i evo tvoje prekrasne straže. Oni će ti dati sve što želiš. Wow, točno. Lica ovih sirena nisu ni malo prijateljska. Nemojte usmjeravati svoje vilice prema meni. U redu, otići ću i ne želim nikakve probleme, ali moram i ja ukrasiti svoj tron. Neka stavim ljesove s obje strane. Sada je moja lutka spremna za uzeti tron. Odlično. A gdje su robovi tame? Oh, tu su kosturi. Oh, dečki, tako ste nespretni. Dopusti mi da to učinim sama, vampirice. Tako ti dobro pristaje biti kraljica. Oh, wow, već ste završile s izradom kućica. Kako lijepo. Uspjele ste, djevojke. Svaka je napravila kuću u svom stilu. Ela je napravila slatku ružičastu morsku kuću za sirenu. Svaka sirena bi htjela živjeti ovdje. Odlično ste to napravile. Prekrasno. I samo pogledajte pipke i sve detalje na svakom katu. Ali pogledaj i Janicejnu. Potpuno je suprotno. Napravila je sve tamno. O da, i tako hladno. Njena kuća ispala je tako strašno lijepa i mračna za vampira. To je ono što svaki vampir treba. Uspjela si, Džanice. A sada vi, ljudi, morate odabrati najbolju kuću u komentarima. Samo napiši to. Je li vam se svidio naš video? Onda pritisnite taj gumb za like i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se kasnije.